Poštovani gledatelji, povjesničari i ljubitelji povijesti, dobro vam večer. Znate li što bi se dogodilo kada bi u Saudijskoj Arabiji uveli komunizam? Isprva ništa, ali uskoro bi se osjetila nestašica pijeska. Bila je to jedna od brojnih šala koji su se tijekom hladnog rata pričali diljem istočnog lagera. U ljeto 1979. godine Narodnu republiku Poljsku zapljusnuo je val štrajkova zbog povećanja cijena mesa. Generalni sekretar PURP-a, Edvard Gjerek, bio je na ljetovanju na Krimu, vratio se u zemlju, ali mira nije bilo. Uskoro su u štrajku ušli radnici željezare Katovice, najvjerniji od najvjernijih tadašnjem poljskom režimu. Bio je to uvod u stvaranje nezavisnog, slobodnog radničkog sindikata Solidarnost, vjerojatno najpoznatijeg sindikalnog pokreta u povijesti. Njegov vođa Lech Walesa često je doživljavan kao čovjek koji je sam srušio komunizam u Poljskoj. O Poljskoj 1981. godine, generalu Jaruzelskom, Lechu Walesi, sklerozi komunističkih poredaka 80. godina 20. stoljeća govorimo u današnjoj trećoj povijesti. Godina 1981. Vlada hladni rat između vlasti i solidarnosti. Postupna liberalizacija u kulturi. Film Andrzeja Wajde Čovjek od željeza o nastanku solidarnosti, nagrađen Zlatnom palmom u Kanu, izazvao veliko zanimanje poljske publike. Nobelova nagrada iz književnosti dodijeljena Česlavu Milošu, koji u lipnju dolazi u posjet Poljskoj. Srpanj, 9. izvanredni kongres PURP-a, pobjeđuje centristički kurs Stanislava Kanje i generala Vojčeha Jaruzelskog, konsolidacija partije. Od rujna do listopada traje kongres solidarnosti. Walesa potvrđen za vođu. Izglasana poslanica radnom narodu istočne Europe. Politbiro PURP-a oštro osuđuje zaključke kongresa solidarnosti. Sovjetsko vodstvo donosi deklaraciju kojom se od poljskog vodstva očekuju odlučniji i radikalniji potezi. 18. listopada. Prihvaćena ostavka Stanislava Kanje. Na čelo partije dolazi Jaruzelski. Time je završeno razdoblje sporazuma. Vlasti počinju zadnje pripreme za uvođenje ratnog stanja. 13. prosinca. Jaruzelski uvodi ratno stanje i sastavlja vojno vijeće nacionalnog spasa, VRON. Do 22. prosinca ugušeni svi oblici otpora. Vođe solidarnosti uhićeni. Godina 1982. Razvoj alternativnih oblika otpora. Ilegalno izdavaštvo, bojkot državnih medija. Prosvjedi zbog katastrofalnog stanja u gospodarstvu. Važna uloga crkve u organiziranju otpora. 14. studenog Walesa pušten iz pritvora. Naša je današnja gošća, docentica sa Sveučilišta Sjever u Varaždinu i Koprivnici, povjesničarka, inače rođena Poljakinja, doktorica Magdalena Najbaragičić. Želim vam dobru večer. Dobro večer. Snimili smo izjave od nekoliko drugih sugovornika, od profesora doktora Dalibora Blažine, inače polonista sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu, koji se 1981. godine nalazio u Poljskoj. Razgovarali smo sa publicistom i novinarom Tihomirom Ponošem i Mateuszem Sokulskim, poljskim povjesničarom, doktorandom sa Sveučilišta u Wroclawu, koji je trenutno u Zagrebu, a radi na doktorskoj disertaciji o jugoslavensko-poljskim odnosima od konca 60. do početka 80. godina. Kolegice Najva Ragičić, vi se sjećate zbivanja 1981. godine. Vjerojatno svak tko je u Poljskoj bio odraslije dijete pa nadalje se sjeća toga trenutka. Što se zbilo kad ste uopće postali svjesni da postoji možda general Jaruzelski? Ja sam na prijelazu 70. i 80. imala 10 godina. Bila sam dijete koje već počinjalo biti svjesno politike. Posebno što ta politika nekako više nego što bi to uobičajeno trebalo biti ulazila u naše živote. Dakle, sjećam se štrajkova, sjećam se nekog dakle, entuzijazma među odraslima, ali s vremenom i nekog straha, bojazni da iz toga može ispast nešto loše.
No, jako mi se duboko u sjećanje urezalo ono jutro 13. prosinca 1981. godine. To za moju generaciju, dakle, je jedno nedjeljno jutro kada nije na televiziji emitirana iščekivana dječja emisija Teleranek, koji se inače u 9 ujutro nedjeljom prikazivao. Treba taj dan biti emitiran neki film koji smo čekali. Probudila sam se ujutro, upalila televizor i na televizoru nije bilo ničeg. Prva pomisao je bila da ne valja televizor. Odlučila sam da ću nazvat tetu, da ću se najaviti da odem, živjela relativno blizu, pogledat taj film sa sestričnama i bratićima. Digla sam slušalicu i telefon također nije radio. Ja sam osobno to doživio na taj način da sam, evo, imao sam sreću, dakle, tu godinu provesti u Poljskoj kao stipendist na svojem prvom znanstvenom stažu. Imao sam također velike sreće biti u Varšavi upravo, koja je bila naravno centar zbivanja. I što više, moje međudom su mi pomogli i druge neke okolnosti da sudjelujem u različitim tipovima manifestacija, događaja koji su obilježili to vrijeme. Između ostalog, dva dana ranije, dakle petak i subotu, 11. i 12. prosinca, sam bio, slušao, jeli, u kazalištu, dramatskom kazalištu u Palači kulture u Varšavi. Bio sam, dakle, sudjelovao u radu Poljskog kongresa kulture, koji je u nedjelju naprasno prekinut. Zapravo prekinut je još u subotu navečer. Prekinuto je emitiranje, iako se rasprava još nastavila, međutim, naredba je očito došla nešto ranije. A obavijest o tome što se zbiva nije otišla u svijet. Sljedeće jutro ja sam se pojavio ponovno, kako sam nešto malo ranije otišao, pojavio sam se pred Palačom kulture da bih ušao na nastavak. Međutim, to se nije dogodilo. I ljudi koji su se okupili, o tome postoji svjedočanstva zanimljiva, su odlučili da se, dakle, nakon 10-15 minuta rasprave što zapravo zbiva, da se okupe svi u crkvi Svete Ane, to je akademska crkva u Varšavi, da se doista, i oni su bili također u šoku, jel? Da zapravo saznaju što se zbiva. Glasine su dolazile, počelo se pričati o hapšenjima, o internacijama, o tome kako se ovome i onome dogodilo. U svakom slučaju, to je bio kraj Kongresa kulture, nakon toga više ništa nije postojalo. Onda smo u podne mogli na televiziji pogledat govor generala Jaruzelskog koji je govorio o uvođenju ratnog stanja. Mislim da to značilo da oni strahovi naših roditelja su se u tom trenutku obistinili. Moje sjećanje možda nije posebno dramatično jer nije moja uža obitelj doživjela nikakve veće probleme u tom trenutku. No u mnogim obiteljima noć prije toga već bila dramatična jer su vlasti, dakle, uhapsile, odnosno internirale istaknute i manje istaknute, dakle, na kraju krajeva nekoliko tisuća ljudi, aktiviste solidarnosti. Uh-huh. Oni koji su imali takav slučaj u obitelji sigurno nisu bili zaokupljeni time što nije bilo televizijske emisije. Šok je bio evidentan jer prije svega malo tko je znao što znači ratno stanje. Naime, Poljski ustav nije poznavao definiciju izvanrednog stanja, a sam termin je bio malo kome poznat, pa su svi pomislili da je nešto mnogo gore nego što jest zapravo. Ali i tako je bilo vrlo loše, jer pogled na ulicu odmah govore da su tenkovi već izašli, da je već provedena prva akcija te noći, da su počeli su stizati vijesti, iako naravno da su komunikacijski kanali prerezani zapravo, uvedena je stroga kontrola medija, telefonskih razgovora i svega što je moglo biti u
funkciji komunikacije i prenošenja bilo kakvih obavijesti. Poljska je cijela bila zahvaćena nemirima u nekoliko navrata tijekom trajanja Narodne republike. Od 80. 81. godina je tako dugo trajala, to očekivalo se da negdje mora kulminirati i kulminiralo je na ovaj način. Kako se Poljaci, kako je taj dio bio doživljen? Koliki je to bio rez sa uvođenjem ratnog stanja? Kako se živjelo u Poljskoj od trenutka kada je vojska zapravo jedno vrijeme dominirala, kada je čovjek u uniformi došao na čelo Poljske države? Dakle, to je bio neki vrhunac onog razdoblja koje je započelo u ljeto 80. Ono je bilo iznimno zanimljivo jer stvari su se odvijale dosta, vjerojatno za većinu stanovnika Poljske, neočekivano. U pravcu koji je, mi tek s današnje perspektive znamo do čega je doveo, do kraja komunističkog režima u Europi. Stvar je započela dosta prozaično štrajkovima u ljeto 80. Štrajkovima koji su bili većinom izazvani socijalnim problemima. Dakle, poskupljenjem hrane. Ljudi su štrajkali u mnogim poduzećima tražeći veće plaće, tražeći bolje uvjete rada. Vlasti u tom trenutku, mogli bismo konstatirati, nisu se baš najbolje snašle ili možda, dakle, takve su bile okolnosti, pa nisu se odlučile za korištenje sile. Možda zbog toga što je upravo ta ekipa koja je bila tada na vlasti došla 10 godina ranije na čelo države nakon što prethodna ekipa upotrijebila silu, dakle, u prosincu 1970. godine u gradovima na obali, kako se to u Poljskoj kaže, dakle Gdańsku i Gdini. I tamo je bilo i žrtava i dakle ta ekipa koja je još 80. na vlasti je zapravo došla na valu osude takvih postupaka. Dakle, možda se možemo kratko podsjetiti. 70. godine s vlasti u Poljskoj odlazi jedan jako poznati vođa, dugogodišnji. Da, odlazi Władysław Gomułka, koji je osoba koja je obilježila poljsku povijest od kraja rata do, dakle, 70. On umire više godina kasnije, ali više nikad neće igrati tu ulogu. On je 48. dakle, u trenutku kad je komunistički režim u Poljskoj postajao sve oštri, dakle, kad započinje ona faza koju zovemo obično razdobljem stalinizma u Poljskoj, on je maknut, optuživan je za nacionalističke otklone, što zapravo značilo da je tražio neki poseban put za Poljsku. Prva velika kriza je Poznanj. Lipanj 1956. zbog niskih nadnica i visokih cijena izbijaju nemiri. S tim što valja imati na umu, kod svih poljskih nemira formalni povod će biti ekonomski, ali motivi će biti puno dublji. To je doba staljinskog komunizma, pa tako i u Poljskoj, izbijaju nemiri, guši ih i vojska i policija. Uglavnom policija, ali je poslana i vojska. Recimo 16 tenkova je bilo poslano na ulice Poznanja. Ubijene su 53 osobe, više od 300 je ranjeno, oko 750 ljudi je uhićeno. Njih 80-85 uhićenih su bili radnici koji su se pobunili zbog niskih plaća i koji su počeli štrajkati. Nakon toga dolazi do jednog raskola u Poljskoj partiji u srpnju koji je zaglađen u listopadu kada se Gomułka, koji je bio netom nakon drugog svjetskog rata vođa komunistički, pa je pao u nemilost, baš zato što je bio nacionalni. I onda su ga optužili za desno skretanje, pa su ga maknuli s vlasti i bio u kućnom pritvoru. On je zapravo do kraja tog stalinističkog razdoblja, do 56. U nekom kućnom pritvoru, pa u relativnoj izolaciji. 56. se vraća na čelnu poziciju u partiji i posljedično u državi, upravo na valu tih prvih velikih promjena, prve velike liberalizacije
1956. se obično zove, dakle, poljski pažđernik, ili poljski listopad bi bilo 1956. Dolazi u trenutku kad su promjene u pravcu liberalizacije uistinu značajne. Dolazi u tom času uz relativnu podršku javnosti. Očekivanja su možda i veća, no u narednih 14 godina, dakle do 1970. ta njegova vlast postaje sve više kruta. Druga velika pobuna je izbila u prosincu 70. Te godine je Gomulka zapravo na vrhuncu. On se sastao sa Willijem Brandtom. Zapadna Njemačka je priznala zapadne poljske granice. To je bio trenutak trijumfa i za Gomulku. On se osjećao jako, jako sigurno u svemu tome. Problem su bile cijene hrane. Cijene hrane su bile subvencionirane, što je značilo da je selo bilo zapravo i kompletan agroindustrijski kompleks u katastrofalnom položaju. Su cijene bile namjerno niske, kako bi ljudi koji žive u gradovima si mogli priuštiti tu hranu. Država je to subvencionirala i zapravo je na tome gubila jako puno novaca i jako puno i tekako potrebnih deviza. I 12. prosinca Gomulka, odnosno komunisti iznenada, dramatično povisuju cijene hrane. Stanovništvo u gradovima to naprosto nije moglo podnijeti, jer je prvo reč bila o izrazito visokim poskupljenjima, po nekoliko desetaka posto. I druga stvar, to je uoči Božića i Nove godine, kad je potrošnja daleko veća. Od 14. do 19. su trajali nemiri, posebno je Baltik bio zahvaćen nemirima, Gdańsk, Gdinja, Ščećin. Do najvećih nemira radnici su izašli iz tvornica. Poslani bili vojska i policija i posebni odredi policije, ZOMO, kako su ih zvali u Poljskoj, to je nešto kao, ajmo reći, kao interventna policija, su bili poslani da onemoguće radnicima da se vrate u tvornice, što zvuči paradoksalno, ali su znali da bi radnici zapravo preuzeli tvornice, pravili su svoje vrstu ovu okupaciju. Ubijeno je najmanje 44 radnika, to je po poljskim službenim izvorima iz onog razdoblja, pretpostavlja se da je broj ubijenih zapravo troznamenkast. I to je bio jako važan trenutak, jer je, dakle, policija, interventna policija, vojska, sve je bilo poslano na radnike u radničkoj državi. Godina 1970. Prosinac. Potpisan sporazum između Poljske i zapadne Njemačke, kojim se priznaje poslijeratna zapadna granica Poljske. Prosvjedi zbog povećanja cijena hrane, brutalno ugušeni u Gdinji. Lech Walesa vodi prosvjed lučkih radnika u Gdańsku. Prvi put u povijesti zbog pritiska od dozdo dolazi do promjene vlasti u jednoj državi istočnog bloka. Pad Vladislava Gomulke. Generalni sekretar postaje Edvard Gijerek. Gomulka je bio asketa, nije uživao u bogatstvu. Poznate se ona priča da je poslije susreta, iako je bio sam optuživan zbog titoizma, kad se vraćao iz Jugoslavije nakon posjete Titu, smatrao je da je luksus kojega je vidio u Jugoslaviji nešto što zapravo ne priliči, ne samo vođi radničke zemlje, nego općenito. Mijenja ga Gijerek. Gijerek je bio drugačiji nego što je bio Gomulka. Potpuno drugačiji. On mijenja politiku, posebno kad je gospodarska politika u pitanju, upravo u pravcu pokušaja da se udovolji ovim konzumerističkim željama stanovništva. Te investicije koje se u njegovo vrijeme događaju velikim dijelom baziraju na stranim kreditima. A nažalost pokazalo se da ti krediti nisu bili upotrebljeni kako treba. Efekti te gospodarske politike samo kratkoročno su se činili pozitivnima. Prema kraju 70-ih situacija postaje već sve lošija i lošija. 78. recimo se u Poljskoj pojavljuju prvi bonovi za šećer. Dakle, ponovo vraća se situacija nedostataka u opskrbi stanovništva. 1970. do 1973. neuspješne gospodarske reforme. 1975.
konferencija o europskoj sigurnosti i suradnji KES u Helsinkiju. Treća košarica završnog akta jamči građanske slobode građanima država potpisnica. Godina 1976. Novi val prosvjeda zbog rasta cijena. Početak gospodarske krize. Osnivanje Komiteta obrane radnika, KOR, koji ubrzo postaje jezgra opozicije. Godina 1977. Osnovan pokret za obranu prava čovjeka i građanina, ROPČO. Godina 1978. 16. listopada. U osmom glasovanju konklava za papu je izabran krakovski metropolit Karol Vojtila, koji uzima ime Ivan Pavao II. Godina 1979. Od 2. do 10. lipnja prvi posjet pape Ivana Pavla II. Poljskoj. 80. godine je kraj nekakvog zlatnog razdoblja 70-ih, kada je životni standard u Poljskoj bio poboljšan, dobrim dijelom i zahvaljujući inozemnim kreditima. Inozemne kredite se sve teže vraćalo. Ponovo se hrana pokazala kao velik problem. Cijene hrane su bile fiksirane. Vodstvo nije htjelo napraviti Gombolkinu pogrešku i naglo podići cijenu. Oni su odlučili dakle, da će za cijene i hrane, ali i cijelog niza proizvoda široke potrošnje postepeno podizati. Posebno su oprezni bili sa cijenom mesa, ali se pokazalo da je sve to bilo vrlo loše zapravo odigrano. Sam režim je bio financijski gledano pred slomom, a istovremeno su plaće bile izrazito slabe. Nemiri, štrajkovi su počeli u Lublinu u srpnju. U kolovozu je gotovo cijela Poljska time bila zahvaćena i središte se prenijelo na Baltik, u Gdansk, u tamošnje brodogradilište Lenin, i tada nastaje i ona priča koja je li točna ili apokrifna o tome da je čovjek koji je sudjelovao u jednim manjim nemirima 76. godine, električar Lech Walesa, preskočio ogradu i poveo radnike. Kreće sve na krajnjem sjeveru, u brodogradilištu, što je bi bila jedna elita među radnicima, pogotovo u državi koja je zapravo namjeravala razvijati takav tip radničke klase, bilo oni koji su u željezarama, bilo brodogradilište koje ujedinjuju mnoge od tih stvari. Tko je bio Lech Walesa i tko su bili uopće ljudi oko njega kad se počelo razmišljati o drugačijem tipu političkog okupljanja? Naravno, ta brodogradilišta u tome smislu su vrlo značajna. Značajni su i rudnici. Dakle, budući da je zapravo jedini konkurentni izvozni proizvod koji Poljska imala u to vrijeme bio ugljen, rudari su zapravo veličani u zemlji kao apsolutno elita radničke klase. Što je još dodatno bilo povezano i s time da je Gjerek upravo po svome vlastitom životopisu bio rudar, a došao na čelno mjesto u državi s pozicije upravo čelnog čovjeka te regije Gornje Šleske koja je primarno vezana uz rudnike ugljena. Dakle, štrajka se naravno i u drugim poduzećima, ali ti štrajkovi u brodogradilištima postaju presudni zbog toga što se međutim potpuno socijalnim zahtjevima radnika pojavljuju i neki zahtjevi koji ipak imaju neki politički prizvuk. Dakle, bilo je ovih pobuna koje smo rekli, 70. godine i tako dalje, 56. godine u Poljskoj. Radnici su ginuli, izlazila je i vojska na ulice. Ali ovog političke komponenta se manje osjećala nego što se sada osjeća 80. godine. Bila je ta politička komponenta možda bolje i artikulirana zahvaljujući tome što uz radnike brodogradilišta okupili su se intelektualci tih oporbenih antikomunističkih stavova koji su imali vrlo značajnu savjetodavnu ulogu. Taj štrajk u brodogradilištu
postao je jezgrom tog prosvjeda. Među zahtjevima radnika bila su dakle dva osnovna zahtjeva koja su imala politički značaj. Dakle, tražilo se vraćanje na radno mjesto otpušteno dvoje radnika, a to dvoje bili su Ana Valentinović i Lech Walesa. I drugi zahtjev koji se pokazao ključnim zapravo za propast komunističkog sustava bio je zahtjev za registraciju, odnosno mogućnost da se organizira nezavisni sindikat. Poljske vlasti tada reagiraju bitno drugačije nego 56. ili 70. Dva su razloga za to. Dakle, ne šalju vojsku, ne šalju policiju. Dva su razloga za to. Prvo, režim je preslab. Drugo, to su ipak već na neki način... to nisu staljinistički zeloti koji su bili 45. ili 50. ili 50. na vlasti. To su ipak komunisti konformisti koji ne žele pretjerano riskirati i oni se upuštaju u pregovore sa radnicima. Solidarnost je bila legalizirana. Dosta toga se bilo postiglo u nekom političkom smislu. Međutim, nikakvi bitni problemi zapravo nisu bili rješavani, pa ni na taj za zapravo komunističke zemlje neuobičajeni način, dakle, pregovorima koji su zapravo trajali dosta dugo. Godina 1980. Gospodarski slom. Komitet obrane radnika koordinira štrajkove i prosvjede. Poljski listopad. Širenje prosvjeda. Radnici zauzimaju tvornice diljem zemlje. Lech Walesa predvodi radnike u Gdańsku. 31. listopada. Walesa i potpredsjednik vlade Mieczysław Jagielski potpisuju sporazum u Gdańsku, kojim se ozakonjuje pravo na štrajk i osnivanje nezavisnih sindikata. 5. rujna. Pad Gjereka. Na čelo Purpa dolazi Stanislav Kanja. 17. rujna. Osnovan jedinstveni nezavisni slobodni radnički sindikat, Solidarnost. Događaji u Poljskoj sve više zabrinjavaju sovjetsko vodstvo, koje počinje razmišljati o intervenciji. U tom trenutku, kada je dana dozvola da se učini nešto što je ipak bilo bez presedana i što sigurno nije bio uobičajeni postupak, čak i onaj dio poljskog partijskog vodstva u Purpu, dakle Poljskoj ujedinjenoj radničkoj partiji, koji su kasnije dobili nadimak beton, oni najrigidniji, najtvrđi, su smatrali da bi trebalo ići sa djelomičnim popuštanjem, ne bi li se pokret solidarnosti i štrajkački zapravo taj val donekle ispuhao. Međutim, to se nije događalo. Tko procjenjuje kako to da su tako različite bile procjene u partijskom vrhu i uopće tako velika hrabrost kod jednog čovjeka koji je zapravo dolazio iz skromne pozadine, Walesa? On je bio možda najistaknutija figura, ali sigurno tamo bilo je mnogo onih koji su bili važni za razvoj tog štrajka, za to da su bili ustrajni u zahtjevima i dakle, budući da vlasti se nisu odlučile upotrijebiti silu, one su zapravo pokušale tim popuštanjem vrlo vjerojatno ne do kraja iskrenim smiriti situaciju. Krajem kolovoza, dakle 31. kolovoza, potpisani su ti takozvani kolovoški sporazumi u kojima su vlasti pristale na osnivanje nezavisnog sindikata Solidarnost. Kasnije trebalo je proći više tjedana da Solidarnost uistinu bude registrirana kao sindikat. Dakle, to pokazuje dakle, tu neiskrenost vlasti. Važno je bilo naprosto smiriti taj val štrajkova i vlasti su se vjerojatno nadale da će kasnije moći ponovno uspostaviti kontrolu nad situacijom. No, to se nije dogodilo. Međutim, Poljska je članica Varšavskog ugovora tada. Čvrsto je vezana, zapravo je bila glavni cilj poslije drugog svjetskog rata za stvaranje sovjetskog imperija. U isto vrijeme najveća je zemlja u istočnoj Europi. Poljaci su bili posve svjesni da je 79. godine u Afganistanu došlo do intervencije Crvene armije.
u zemlji koja je bila socijalistička i mogli su na temelju prethodnih povijesti, onoga što se dogodilo u Poljskoj 56. 68. u Čehoslovačkoj, razmišljati da bi možda takav tip intervencije ili izlazak sovjetskih jedinica iz kasarni bio potpuno logičan. Kakvo je tu razmišljanje bilo i među onima koji su na čelu Poljske države i partije i među radništvom? Važno je reći da nije se radilo samo o strahu od ulaska sovjetskih trupa u Poljsku, već treba reći da na teritoriju Poljske Sovjetski savez je imao svoje jedinice. Dakle, zapravo u tome smislu situacija je bila vrlo, vrlo teška. I sovjetske vlasti su bile, dakle, naravno i vlasti sovjetske u Moskvi i vlasti drugih socijalističkih zemalja bile su sigurno vrlo nezadovoljne i vrlo zabrinute tom situacijom koja se u Poljskoj u tom trenutku zbivala. Organizirane su i vojne vježbe koje su definitivno imale za cilj neko zastrašivanje kao jedan od važnijih ciljeva. No, opet s druge strane, naše današnje spoznaje uglavnom nas upućuju na zaključak da u tom trenutku sovjetska intervencija u Poljskoj nije baš bila pretjerano realna. Po dokumentima koji su objavljeni, Sovjeti nisu imali namjeru intervenirati u Poljskoj. Oni su bili duboko zabrinuti stanjem u Poljskoj, za njih je Solidarnost kontrarevolucionarna organizacija, to je potpuno jasno iz tih dokumenata. Ali možda da se osvrnem samo na dva dokumenta. Prvi je telefonski razgovor Jaruzelskog i Brežnjeva od 19. listopada 1981. godine. To je dan nakon što je Jaruzelski postao prvi sekretar partije. Bio je ujedno i predsjednik vlade i ministar obrane, dakle u tom trenutku on koncentrira golemu moć svojim rukama, gdje Brežnjev kaže Jaruzelskom da će morati biti čvrsti i odlučni u sređivanju stanja u zemlji, a Jaruzelski mu odgovara da namjerava vojsci dati puno veću i puno širu ulogu nego što je imalo do tada. Drugi dokument je zapisnik sjednice Politbiroa Centralnog komiteta Komunističke partije Sovjetskog saveza od 10. prosinca 81. dakle tri dana prije nego što je uvedeno ratno stanje. Potpuno jasno je iz tog dokumenta da Sovjetski savez nije imao namjeru vojno intervenirati. Andropov, član Politbiroa i šef KGB-a tada, govori da bi rizik nekakve vojne intervencije bio prevelik i da apsolutno ne dolazi u obzir i da Sovjetski savez nema nikakvu namjeru vojno intervenirati. Gromi, koji je isto vrlo jasno i vrlo odlučno protiv intervencije. Sami zaključci koje je formulirao Černjenko, u njima nema govora o intervenciji. Da, pruža se podrška poljskom vodstvu. Da ne bi bilo zabune, vrh partije Sovjetskog saveza zna što se sprema. Jer ih je Jaruzelski obavijestio. Jaruzelski ih je obavijestio da on namjerava uvesti ratno stanje. I oni tamo govore o operaciji X. Kad ta operacija tri dana kasnije krene, ona će biti zapravo nazvana operacija sinhronizacija. Ovi dokumenti koji sam gledao upravo u Beogradu, u arhivu Jugoslavije, u arhivu Ministarstva vanjskih poslova Republike Srbije, vrlo su važni još po jednom pitanju. Oni su još jedan dokaz da uvođenje ratnog stanja nije manje zlo, kao što tvrdi general Jaruzelski dan danas, nego u stvari bila je to njegova odluka koja nije bila opravdana, nije bilo ugroženja ulaska sovjetskih trupa. Ovi dokumenti koji su vrlo dobro razrađeni po arhivima tamo predstavljaju također ne samo izvještaje iz Varšave, nego i iz Moskve, iz Praga, iz istočnog Berlina, znači iz prijestolnica koje su bile najviše zainteresirane za ugušenje, prisilno ugušenje Solidarnosti u Poljskoj. Kako je to izgledalo od tog trenutka dalje? Dakle, Poljska je u određenom trenutku bila u potpuno drugačijem stanju. To se vidjelo na ulici, vidjelo se po životu da je stanje drugčije, bez obzira na štrajkove i možda nestašice koje su bile i za vrijeme civilne vlasti. Dakle, da, naravno, uvođenje ratnog stanja značilo je
bitne promjene za prosječnog stanovnika također uz naravno prisutnost vojske na ulicama, policijski sat, interniranje istaknutih aktivista solidarnosti. Tu je bilo i u samom času uvođenja ratnog stanja, odnosno neposredno nakon samog 13. prosinca i pacifikacija mjesta gdje su radnici još u tom trenutku štrajkali. Dakle, najpoznatije gušenje tog otpora rudara u rudniku Vujek u Šleskoj, gdje je bilo mrtvih. Dakle, situacija se mijenja. U prvi mah se možda moglo i činiti da je general Jaruzelski postigao svoj cilj. Dakle, njemu je uspjelo kratkoročno ovladati tom situacijom koja prije 13. prosinca 81. izgledalo da izmiče kontroli vlasti. Ta živost koja je postojala je naprasno prekinuta. Prethodnih 16 mjeseci je bilo doista vrijeme vrlo žive, dinamične rasprave o sudbini naroda, o koncepcijama izlaska iz krize. Naravno, obilježavalo je prije svega tu atmosferu sukob dviju opcija, na čelu dviju opcija. I mediji su bili prepuni također. Zapravo su na neki način se konfrontirali i ušli u rovove, da tako kažem, ideološke rovove. Sve je to prestalo toga dana jer su dakle zabranjene sve novine koje su do tada bile na stran, koje je opozicija izdavala. I tako da su, kažem, prekinuti iz te strane neki kanali. To je jedan veliki događaj za cijelo društvo. Postoji velika solidarnost u cijelom društvu. Nije to samo sindikat solidarnost. 10 milijuna ljudi u cijeloj zemlji pripada tom sindikatu. Mislim, to je vama vrijeme kad recimo nema javne komunikacije, pa onda taksisti besplatno voze ljude gdje god trebaju zbog upravo tih štrajkova. Bez problema može se doći tada do ove podzemne književnosti koja je u velikom broju tiskana. To nije samo poljska književnost, to je nezavisna i ruska književnost, Solženjicin, Šolohov, češka književnost, Kundera, sve je to tiskano kod nas. Naravno, solidarnost je tada se spuštala u podzemlje, da tako kažem, vraćala se konspiraciji i to je značilo zapravo da se prekida onaj direktni kontakt koji je imala sa društvom ili sa narodom. I stvorene su nove okolnosti, potpuno nove okolnosti, ne sasvim nove, ali ipak nove, jer ovdje je bila oružana prijetnja i osakonjena konačno. I tu počinje duga borba solidarnosti za ponovni izlazak na javnu scenu, koja nije bila, ta borba nije bila niti laka, niti je bila sasvim uspješna. I to je poznato da je solidarnost imala također velikih problema, što se pokazalo nakon nekoliko godina kada su obje opcije zapravo pale u svojevrsni marazam, u jednu zastoju, blokadu i nisu uspjele više animirati narod na neku drugu, i naprosto nisu ponudile neku drugu koncepciju izlaska iz krize, sve dok se to nije 88. dogodilo u pripremama, dakle kada se pojavila ideja za organiziranje okruglog stola. Godina 1983. Nobelova nagrada za mir dodijeljena Lehu Valensi. Drugi posjet pape Poljskoj. 22. srpnja ukinuto ratno stanje. 1984. 19. listopada. Ubojstvo svećenika Jeržija Popjeluška. Na pogrebu masovni prosvjedi solidarnosti. Godina 1985. Mihail Gorbačov dolazi na vlast u Sovjetskom savezu. Godina 1986. U rujnu je objavljena odluka o oslobađanju svih političkih zatvorenika. Godina 1987. Po uzoru na Gorbačova, Jaruzelski se odlučuje za postupnu decentralizaciju moći. Godina 1988.
Solidarnost uspjeva okupiti većinu oporbenih snaga i pod Valensinim vodstvom organiziran je novi val štrajkova. Godina 1989. Od 6. veljače do 5. travnja pregovori vlasti i opozicije, takozvana zasjedanja okruglog stola. 4. lipnja. Izbori za Sejm i Senat. Velika pobjeda solidarnosti. Godina 1990. 9. prosinca. Lech Walesa postaje prvi demokratski izabran predsjednik Poljske. Možda možemo za kraj dodirnuti taj odnos pape Poljaka, Nobelove nagrade Lecha Walese ili njega kao simbola i te skleroze komunističkih sustava koji su vodili događajima koje ove godine obilježavaju svoju 25. obljetnicu, a to su razgovori okrugloga stola sa privatnom osobom sa izuzetnim utjecajem, kako se Lech Walesa nazivao, što je bio kraj komunizma. Dakle, izbor Karola Wojtyle za papu jest veliki događaj i cijela 80. godine, pa naravno i kasnije sve do svoje smrti, on je igrao vrlo, vrlo značajnu ulogu i u Poljskoj, mogli bismo reći i u poljskoj politici, iako on se nije baš naročito, posebno nakon pada komunizma, uključivao u unutarnja pitanja Poljske, politička. To zapravo govori nešto i o poziciji crkve tijekom 80-ih. Dakle, Poljska crkva igrala je vrlo značajnu ulogu u tom otporu koje je zapravo u istinu golema većina društva pružala komunističkim vlastima, jer je zapravo pružala logističku podršku pripadnicima opozicije. U crkvi su se primjerice održavali i kulturni događaji. Dakle, mnogi umjetnici su odbijali, recimo, suradnju sa državnom televizijom nakon uvođenja ratnog stanja. Opet, ti ljudi su se morali baviti dalje svojim poslom, morali su od nečega živjeti. Oni su vrlo često imali koncerte, kazališne predstave i tako dalje u crkvenim prostorima. Dakle, postojao je jedan paralelni život, dijelom i zahvaljujući crkvi. Samo ratno stanje formalno gledano ukinuto je 83. ali zapravo ja mislim da većina Poljaka kao kraj tog razdoblja koje je započelo uvođenjem ratnog stanja smatra tek 89. godinu i kraj komunističke vlasti u Poljskoj. I upravo taj kraj je došao preko pregovora okruglog stola, dakle, koji su trajali od veljače do travnja 89. godine, dakle sad smo zapravo u 25. godišnici tih pregovora. To se isto osobno sjećam, ja sam bila u maturalnom razredu tada. Izbori održani na temelju sporazuma okruglog stola su bili prvi izbori na kojima sam ja glasala. Glasali smo zapravo za rušenje komunizma. Dakle, ja se osobno osjećam kao osoba koja u tom smislu komunizam rušila. Ljeto 89. je već nešto sasvim drugo, formiranje vlade. Što radi Lech Walesa to vrijeme tijekom 80-ih? I prije Nobelove nagrade i poslije Nobelove nagrade? Dakle, on jest zapravo na neki način ikona, simbol solidarnosti. Jedno vrijeme naravno boravio u interniranju. Za samu dodjelu Nobelove nagrade nije mogao otputovati. Otišla je primiti tu nagradu njegova supruga. Vlasti nastoje ga, dakle, prikazati kao jednu privatnu osobu, no svaki put kad dolazi neki zapadni gost, onda nastoji održati s njime susret, tako da situacija je onak, mogli bismo reći, gotovo skizofrena. Privatna osoba privatna sa osobitim osoba, utjecajem. Da, tako je. On se vraća na velika vrata, dakle, naravno, sporazumom okruglog stola. On osobno na neki način legitimira sve kandidate koji su se
kao kandidati Solidarnosti natjecali na tim izborima. Dakle, svi ti kandidati su imali plakat na kojem su prikazani zajedno s njime. To bi ono jedinstveni dizajn, da tako kažem, plakata. Ali treba reći da taj pokret zapravo, jer to formalno gledano bio sindikat, ali zapravo radilo se o jednom velikom masovnom političkom pokretu koji je imao preko 10 milijuna članova u Poljskoj. Dakle, to je jedan pokret koji ima zajednički cilj, dakle usmjeren je protiv komunizma, ali unutar njega funkcioniraju ljudi različitih političkih orijentacija. Dakle, to vidimo po tome da se upravo poslije, nakon pada komunizma, iz tog istog pokreta zapravo razvile sve ili gotovo sve političke stranke na poljskoj političkoj sceni. I zapravo i danas, dakle, dvije glavne političke stranke u Poljskoj i platforma, građanska platforma, platforma obyvatelska i Pravo i pravednost, dakle, isto na neki način izlaze iz tog pokreta Solidarnost. Kolegice Najba Ragičić, hvala vam lijepa na gostovanju večeras. Poštovani gledatelji, toliko u večerašnjoj Trećoj povijesti. Vidimo se s nekom drugom temom. Doviđenja.